Dobro večer i dobrodošli. Večeras kolektivno čitanje za Bika od 1. do 15. marta. Nemojte zaboraviti, ovo su kolektivna generalna čitanja, tako da nažalost neće rezonovati za svakog od vas. Ukoliko želite osobno čitanje, slobodno se javite. Moj kontakt će biti ispod u komentarima. Ukoliko znate kojim znakom imate mjesec Veneru ili ascendent, slobodno pogledajte i taj snimak, možda i tamo ima neka poruka za vas. Hajde sad da vidimo za Bika od 1. do 15. marta o čemu se radi, šta bih vi to trebali da znate. Imamo ovdje kompas. I brzu energiju ovdje za vas. Znači, pronalazite ovdje u martu vaš pravi put. Tuda kuda trebate da krenete, pronalazite izlaz iz nekog labirinta u kojem ste se dugo vrijeme nalazili. Znači, ukoliko ste imali neke prepreke, više ih sada neće biti. Znači, sve to imamo ovdje i broj 44, snagu. Znači, imate sada snagu da izađete u martu iz nekog labirinta, iz nekog teškog perioda i da krenete putem vašeg srca ovdje. Hajde da vidimo tačnije o čemu se radi. Neki od vas su jednostavno ovdje shvatili da oni sve imaju što im je potrebno. Evo ga ovdje i novi početak koji nam se prikazuje. Izbacit ću ga ovdje. Znači, neki od vas su ovdje definitivno shvatili da imaju sve što im je potrebno za novi posao, za novi početak, za neki ljubavni odnos u koji žele da uđu. Jasnoća, snaga, kompas, izlaz iz labirinta. Evo imamo ovdje vatrenu energiju, imamo volju, jaku volju, imamo želju za životom, želju da se pokrenete, da ispunite želje vašeg srca. Moguće je da ste malo ovdje, evo opet snaga, moguće je da ste malo ovdje nesigurni jer ima nekih dešavanja u prošlosti između vas i neke osobe koje vas ovdje nekako čine nesigurnim, da li da se javite, da li da priđete toj osobi, da li da stupite u komunikaciju, moguće da je ovdje i posao za neke od vas u pitanju, da ste ovdje nesigurni, da li da krenem u nešto novo, da li da pokušam opet iznova itd. Samopouzdanje, veliko samopouzdanje, vjerujete u sebe, volite sebe, to je fantastično. Da, kao što sam rekla, ovdje se nešto dogodilo u prošlosti, znači ovdje se nešto srušilo. Moguće da su pale neke riječi koje nisu bile dovoljno nežne, pa ste sada nesigurni, da li da priđete opet toj osobi. Možda tada niste imali dovoljno samopouzdanja da bi počeli vezu sa tom osobom koja je u vašem srcu. Ne morate ovdje biti nesigurni, definitivno nemate razlog za to. Imate ovdje uspjeh, znači uz
svu ovu situaciju, ako je ljubavni odnos u pitanju, znači i ovdje neka osoba koju već poznajete, sa kojom se ovdje nešto izdešavalo u prošlosti, uspjeh ovdje za vas. Ukoliko vi stupite u kontakt sa ovom osobom, ova osoba će vam odgovoriti na poruku, se odazvati na poziv i tako dalje. Znači imamo ovdje lepu energiju, nežnu energiju, imamo ovdje pozitivnu i optimističnu energiju i sa druge strane ova osoba o kojoj se ovdje radi ima jaku intuiciju. Moguće ženska osoba sa crnom dugom kosom, moguće starija osoba, moguće, boga mi, i mlađa osoba, zavisi, imamo ovdje jasnoću. Znači nešto vam je ovdje jasno i zbog te jasnoće vi ovdje izlazite iz tog labirinta u kojem ste se dugo vrijeme nalazili. Borili ste se ovdje dugo vrijeme protiv nekog tereta, znači imali ste moguće mnogih problema, da li zdravstvenih, da li familijarnih, da li možda bračnih problema, kako kod koga, znači ovdje veliko opterećenje, tome sada dolazi kraj, to ostavljate iza sebe, znači izlazite iz nekog labirinta u kojem ste bili dugo vrijeme i krećete se ovdje, znači putem vašeg srca. Dugo vrijeme ste ovdje bili u ovoj energiji, znači kao da ste bili zatvoreni, niste vidjeli izlaz iz neke situacije, iz nekog problema. Nova perspektiva, 4 mača. Prebazit ćete ovu situaciju, znači vi ste se ovdje povukli od te osobe, znači nemate kontakta, ali imamo ovdje taj vatreni znak, znači taj temperament, tu vatru, znači krećete se napred, dinamični ste ovdje, jer jednostavno vi prema ovoj osobi imate jako velika osjećanja, moguće da ćete ili da planirate ovdje da iznenadite ovu vašu osobu, kada budete ovdje stupili sa njom ili sa njim u kontakt i vi ovdje imate, znači, u glavi neku zajedničku perspektivu, neku zajedničku budućnost sa tom osobom. Hajde sad da vidimo još dodatnu informaciju za bika. Sreća, radost. Sreća i radost. Evo ovdje i komunikacija, pomirenje i još jednom, znači imamo ovdje dve osobe koje prilaze jedno drugome, imamo ovdje i to nešto što se bilo desilo u prošlosti, ovdje je sastavljeno, znači to nije nikakav problem što je tada se nešto izdešavalo među vas, moguće da ovdje je bilo neke energije, molim te ne odlazi, molim te ne napuštaj me, a druga osoba je ovdje bila u kavezu pa je morala da se oslobodi nekih struktura, ali ovdje definitivno, kao što sam rekla, lepa energija, pomirenje, vidite kako jedni drugom pružate ovdje ruke. Znači definitivno ovo je lepa promjena, lep novi početak za vas i tu osobu o kojoj se ovdje radi. Hvala vam najljepše što ste sagledali ovaj snimak. Uskoro se vidimo opet.